Socijalna institucija. To je udruga građana koja već gotovo dva stoljeća promiče glazbenu kulturu i umjetnost. Ovo je prva koncertna dvorana u gradu Zagrebu. Ovo je kolijevka glazbenog obrazovanja i muzičke akademije. Ovdje su stasale generacije glazbenika i iskrenih poklonika glazbe i nastupala su najveća hrvatska i svjetska imena. Prošlost Hrvatskog glazbenog zavoda temelji se na doprinosima građana, velikih i malih mecena. Budućnost Hrvatskog glazbenog zavoda ovisi o vama. Očuvajmo ovu instituciju i pretvorimo ju u moderan, otvoreni kulturni centar koji će odgojiti još generacije glazbenika i poklonika glazbe. Podržite Hrvatski glazbeni zavod. Podržimo ga. Podržite HGZ. Premda trenutačno stanje i nije baš optimistično, ostvarili se dugoročne prognoze za HGZ, koje ovise i o vama, ponovno će biti stabilno, pretežno vedro, a i milozvučno. I podržite glazbeni zavod. Podržite Hrvatski glazbeni zavod. I podržimo Hrvatski glazbeni zavod. Život je lijep, kad je si slijep, ljubav i zvar je Boži. Podržimo zajedno Hrvatski glazbeni zavod. U nogometu kao i orkestru najvažnije je zajedništvo. Ja navijam za Hrvatski glazbeni zavod. Navijajte i vi. Podržite Hram glazbe i upišite svoje ime u povijest Hrvatskog glazbenog zavoda. Poštovani gledatelji, draga publiko, dobro vam večer. Dobrodošli u Hrvatski glazbeni zavod u Zagrebu. Dobro večer i dobrodošli na koncert koji će nam svima, vjerujem, ostati u jako lijepom sjećanju. S nama su večeras i naši uvaženi gosti, izaslanik predsjednika vlade i ministrice kulture i medija, državni tajnik Krešimir Partl. S nama je i izaslanik predsjednika Republike Hrvatske, gospodin Zdravko Zima. A u ime zagrebačkog gradonačelnika s nama je gospođa Maja Novoselec. Kucnuo je čas za posljednji koncert u ovoj povijesnoj zgradi prije konstruktivne obnove koja bi mogla potrajati godinama. Budući da su upravo ovdje, u ovoj zgradi Hrvatskog glazbenog zavoda u Gundulićevoj ulici postavljene prve skele u Zagrebu nakon potresa 22. ožujka prošle godine, i to zahvaljujući privatnim donacijama iz zemlje i svijeta, misao vodilja ovog koncerta jest donatorstvo u kulturi. Ono je nužno za opstanak neovisnih institucija kao što je ova, a riječ je o jednoj od najstarijih udruga građana na svijetu. Večerašnji posljednji koncertni program prije zatvaranja orijentiran je oko ovog klavira Steinway kojega vidimo na sceni, jer on je upravo renoviran nedavno i to novcem privatne donacije. Zanimljivo je da je to gospodin Charles C. Taylor kojemu i posvećujemo ovu cijelu koncertnu večer. A kako zvuči nakon obnove, otliči nam naša svjetski proslavljena pijanistica Martina Filjak. Ono što je presudno u svim dvoranama poput ove jest naravno zvuk. Stručnjaci koji vode obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda jamče da će biti jednak kao prije, ako ne i bolje. Vjerujmo stručnjacima. A uz Martinu, uz ovaj prekrasni klavir i sve njegove mogućnosti, čućemo i interpretacije njezinih prijatelja. Biće to redom violončelistica Monika Leskovar, zagrebačka prvakinja Valentina Fjačko-Kobić, zagrebački solisti, a iz svijeta pridružuje nam se i pijanistica princeza Caroline Hafner. A dodatni razlog njezina dolaska jest i sjećanje na preminulog prijatelja Charlesa C. Taylora, velikog mecenu kojemu je i posvećen ovaj koncert. A u ime domaćina otvorit će ga Martina Filjak.
Bila je to fantastična Martina Filja koja nam dočarala svu zvonkost i raskošni kolorizam ovog klavira nakon restauracije. Njezin izbor djela pao na onu početnu arhitekturu, Bachov preludi i fugu izvorno za orgulje, ali u klavirskoj transkripciji i obradi velikog pijanističkog virtuoza i skladatelja 19. stoljeća Franca Lista. Obnove koncertnih klavira naravno jako su skupe, a ovu je u svoje američke prijatelje izdašnom donacijom omogućio Charles C. Taylor. On je bio jedan od svjetskih filantropa i mecena umjetnosti u Americi koji je znao cijeniti umjetnost i podržavati u svakom pogledu. Jedna od njegovih posljednjih donacija prije njegove iznenadne smrti upravo nedavno u godini 2021. bila je ona Hrvatskom glazbenom zavodu, dvorani u kojoj sam nikad nije bio, ali o kojoj mu je itekako mnogo pričao njegov dugogodišnji partner, inače diplomant upravo sa Zagrebačke muzičke akademije, Samir Nikočević. Dobro večer, ja bih se prije svega htio zahvaliti Hrvatskom glazbenom zavodu na plemenitoj gesti obilježavanja Charlesa u okviru ovog koncerta. Charles je bio jedan vrlo senzibilan čovjek koji je volio umjetnost, bio je slikar, unutrašnji dizajner i uvijek je volio pomoći razne organizacije koje se bavile umjetnošću, glazbom. Nakon potresa prošle godine mi smo razgovarali o Hrvatskom glazbenom zavodu gdje svi i mi imamo nekakve vrlo emotivne uspomene za ovaj prekrasni prostor. Moja mama je ovdje imala matursku večer, ja sam imao neke od mojih prvih koncerata u osnovnoj glazbenoj školi, srednjoj školi pa i muzičkoj akademiji. I Charles je vidio koncert Martine Filjak koji je ona održala virtualno ubrzo nakon potresa i to je zaista bila jedna od inspiracija za donaciju koju smo mi smatrali da je vrlo potrebna i neophodna u tom trenutku za glazbeni zavod. U okviru svega toga mi smo odlučili i pomoći renovaciji i restauraciji Steinway klavira i što je jako važno za svaku koncertnu dvoranu. Pa tako smo isto htjeli pomoći sa jednom donacijom da se oživi zvuk ponovno u Hrvatskom glazbenom zavodu. Thank you.
Predivna Valentina Fijačko-Kobić otpjevala je popularnu ariju iz Puccinijeve jednočinke Gianni Schicchi. I time ovu večer unijela jedan dašak glamura opernih pozornica. Zahvaljujemo Valentini i čestitamo je. Ona je naime jedna od mnogobrojnih glazbenika koji su netom nakon potresa riskirali svoje živote i ovdje na ovoj pozornici, dok je bilo sve porušeno okolo, snimili svoje potresne interpretacije, stavili na internet i odaslali poruku svijetu da Hrvatskom glazbenom zavodu treba pomoć. A nama se upravo pridružila i predsjednica Hrvatskog glazbenog zavoda, gospođa Romana Matanovac-Vučković. Dobro večer. Dobro večer. Good evening. I would like to welcome to this concert dedicated to the memory of Charles C. Taylor, all of his friends in USA and the friends of Croatian Music Institute abroad. Evo, naša Romana se obratila svima onima koji nas gledaju u inozemstvu, jer ovo se prenosi putem streaminga na YouTube-u, poglavito svim prijateljima Charlesa C. Taylora koji cijene i podržavaju Hrvatski glazbeni zavod. Gospođo Vučković, evo, dvorana se sutra zatvara, radovi su svuda oko nas. Možete nam reći što je sve u planu? U planu je cjelovita obnova Hrvatskog glazbenog zavoda. Mi večeras zapravo gledamo Hrvatski glazbeni zavod po posljednji put ovako kako danas izgleda. Tako smo onda i rekli da je ovo povijesni koncert, posljednji prije njegove cjelovite obnove. Naravno, prvo krećemo sa konstruktivnom obnovom. Potpisali smo ugovor sa Ministarstvom kulture i ministrica kulture Nina Obuljen-Koženek nam je dala Hrvatskom glazbenom zavodu iz Fonda solidarnosti zajedno sa svojim suradnicima lijepi iznos od 57 miliona kuna kojim bismo trebali onda izvršiti konstruktivnu obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda i ojačati ga protupotresno. Krećemo od temelja, idemo prema vrhu i gradimo još jednu dvoranu ovdje iznad ove velike dvorane, još jednu dvoranu za 180 mjesta. Sjajno. Znači, bit će to ne samo obnova ovoga postojećeg prostora, nego i nešto novo. Kome će sve taj novi Hrvatski glazbeni zavod biti upućen? Mi planiramo ovdje napraviti jedan moderan kulturni centar, kako smo i komunicirali svih ovih godina, i neće nas omesti ovaj potres, nego naprotiv, evo, pretvorili smo ga u jednu mogućnost novu za Hrvatski glazbeni zavod da ovdje ugošćujemo ne samo glazbene programe, nego i programe drugih umjetnosti. S tim smo već bili i započeli, pa ćemo i nakon obnove nastaviti i ovdje ćemo u skladu sa svim najvišim standardima koje trebamo poštovati vezano uz kulturna dobra napraviti nešto prekrasno, vratiti Hrvatskom glazbenom zavodu onaj stari sjaj, otvoriti oslike koje smo našli ispod na zidovima ovdje u velikoj dvorani i obnoviti ga u najljepšem stilu kako se to radi sa kulturnim dobrima koje su bogatstvo Republike Hrvatske i grada Zagreba. Znači, vraćamo ga u njegovo izvorno stanje, povijesno, nastojat ćemo ga vratiti što je moguće više u onaj njegov povijesni izvor. To se kaže, bit će još stariji. Tako je. I naravno, istovremeno moderniji, noviji. Nego sve brine ono pitanje što će se događati sa svim mojim koncertima, glazbenicima, ansamblima koje vi inače ugošćujete, čije koncerte producirate. Gdje će oni djelovati dok ova dvorana bude zatvorena? Pa, bit će jedno izazovno vrijeme za grad Zagreb i Republiku Hrvatsku, jer zatvaranjem Hrvatskog glazbenog zavoda mnogi ciklusi će se morati prebaciti u neke druge prostore. Imamo dvoranu Bersa na Muzičkoj akademiji, evo, kazalište Kerempuh je isto ugostilo, Hrvatski barokni ansambl. Morat će se potražiti nekakvi drugi alternativni prostori i dvorana Lisinski će isto vjerojatno ugostiti neke naše glazbenike koji su inače nastupali u Hrvatskom glazbenom zavodu. Mi ćemo nastojati zato biti jako brzi i što je moguće prije obnoviti Hrvatski glazbeni zavod i otvoriti ga ponovo publici. Hvala. Hvala puno na razgovoru. Naravno, veselimo se novom HGZ-u, a mi nastavljamo s našim programom. Naime, sad će naš, toliko puta spominjani Steinway, oživjeti pod prstima jedne princeze. Vjerovali li ne, ovo možda nije bajka, ali princeza je doista s nama. To je Caroline Hafner, rođena Murat, doista je potomkinja francuske kraljevske loze i napoljskog kralja Joakina Murat i Napoleonove sestre Caroline Bonaparte. Budući da se specijalizirala za francusku glazbu, predstavit će se s jednom Chopinovom baladom.
Bila je to princeza Caroline Murat, koja se kada nastupa kao pijanistica koristi umjetničkim imenom Caroline Hafner, i to prema prezimenu svoje majke, koja je pak potomak onog poznatog mecene i podržavatelja, prijatelja Wolfganga Amadeusa Mozarta, kojemu je Mozart posvetio jednu svoju simfoniju i serenadu. A njezin izbor za ovu večer, posvećenu prijatelju Charlesu C. Tayloru, bila je Chopinova četvrta balada u F-molu. A Caroline Hafner slušala je iz publike nositeljica programa ove večeri, Martina Filjak. Dobro večer. Dobro večer i vama, Jana. Evo, kako je slušati zvuk ovog klavira kada ne svirate vi na njemu, nego ga slušate evo iz gledališta? Pa glasovir Stane apsolutno ima jedan unikatni, jedan poseban zvuk. Ovo je glasovir koji je već dugo vezan za ovu dvoranu. On zapravo ima jedan lijepi, profinjeni zvuk. Možda u budućnosti treba još više raditi na tom glasoviru, a možda se u budućnosti možemo nadati i novom. Osim što volite svirati na Steinwayu, volite ga i promovirati. Tako da ste ga promovirali, odnosno preporučili Lisinskom, ne znam, dvorani u Splitu. Pa sad ste mi dali jako veliki kompliment, ali zapravo iz nekakve skromnosti moram jednostavno reći da je glasovir Steinway apsolutno glasovir broj jedan u svijetu po kvalitetama. I naravno Mercedes da zapravo... Band. Moglo bi se tako reći. Zapravo svaka koncertna dvorana želi pod broj jedan na neki način u svojem fundusu imati koncertni glasovir marke Steinway. U nekoliko navrata sam imala priliku otići u tvornicu Steinway u Hamburgu i birati novi koncertni glasovir između 8 ili možda 10 predloženih instrumenata. Te sam to do sada u Hrvatskoj napravila za dvoranu Lisinski u Zagrebu. Birala sam nedavno glasovir za dvoranu Hrvatskog doma u Splitu prošle godine i za Istarsko narodno kazalište u Puli. Wow, znači opremili ste Steinwayima onda cijelu Hrvatsku. Pa cijelu Hrvatsku, ali sebe još nisam. Jednom riječi, po čemu je poseban, evo, jednom riječi? Jednom riječi je to naravno nemoguće objasniti, ali ćemo se razočarati. Spektakularan. To je zapravo čitav niz nekakvih posebnosti, čitav spektar mogućnosti koje taj klavir ima, koje možda drugi ipak nemaju. Prije svega bih rekla da je u pitanju jedna jako, jako dugačka obiteljska tradicija. Nije riječ o masovnoj proizvodnji, svaki glasovir je unikatno ručno proizveden, znači od samog početka sazrijevanja drva pa zapravo do samog kraja, do samog finiširanja, sve je rađeno ručno i zapravo jako malo toga rađeno strojno. I taj glasovir je zapravo vrlo specifičan po veličini zvuka, po volumenu zvuka i po alikvotnim tonovima koje taj glasovir zbog svoje vrlo specifične konstrukcije može pružiti. Zato je idealan za jako, jako velike koncertne dvorane, ali evo recimo i za dvoranu ovog tipa kao što je Hrvatski glazbeni zavod. Jasno, da. A ova... renovacija koja je upravo se i dogodila zahvaljujući donaciji Charlesa C. Taylora je sve to poboljšala. Za razliku od gudačkih instrumenata koji s vremenom dobivaju na kvaliteti, klaviri čini se malo popuštaju. Pa ja bih rekla zvuku. Da se zapravo svaki klavir na neki način saživljava sa dvoranom. Znači, klavir ima jedan razvojni put od drva pa do posljednjeg čavla u tvornici, ali ja uporno tvrdim da njegov sljedeći razvojni i životni put je započinje onog trenutka kada on dolazi u tu dvoranu i kada se počinje saživljavati i rasti i razvijati se sa vrlo specifičnom vlagom ili suhoćom zraka u toj dvorani, sa vrlo specifičnom temperaturom, a možda i sa vrlo specifičnom, sa zvučima, ali ezoteričnom energijom ljudi koji u tu dvoranu dolaze, koji se za tu dvoranu brinu. Hvala vam puno na ovom razgovoru i imate još puno posla, zato pripremite se i za sljedeći nastup na večerašnjem koncertu. Hvala lijepo. Naša Martina priredila je večer koja je istodobno večer glazbe i večer prijateljstva. Ne samo da je pozvala svoje prijatelje, već evo i prijateljicu princezu Caroline, prijateljicu Charlesa C. Taylora, koju je sprijateljila sa svom dugogodišnjom prijateljicom, violončelisticom Monikom Leskovar. Ove dvije sjajne umjetnice sada će nam osvirati popularnu vokalizu Sergeja Rahmaninova. Thank you.
Popularna vokaliza Sergeja Rahmanjinova izvorno je pisana za glas solo bez riječi uz pratnju klavira, ali vrlo je vole posebice violončelisti u ovom aranžmanu koju potpisuju zajedno Jaša Hajfec i Mstislav Rostropović, koji su tako sjajno izveli naša Monika Leskovar i Karolin Hafner. A kad su vokalize u pitanju, s nama je jedna vokalistica, naša draga Valentina Fjačko-Kobić, koja nam se predstavila prethodno ulogom Laurete. Dobro vam večer. Dobar večer. Uloga Laurete bila je vaša prva uloga s kojom ste debitirali točno prije 20 godina tu u blizini u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Pa kako je pjevati ovu popularnu ariju 20 godina nakon? Pa evo, ariju, da, mislim da teško bi nekako kao Laureta potpuno prošla sada. Ne znam, ja respektiram to da treba sve pjevati u svoje vrijeme. Tada je doista bilo vrijeme, drugo je pjevati ariju, drugo ulogu. Evo, neki dan je baš bilo 20 godina. Uvijek ju rado pjevam, rado joj se vraćam. Rekla bi, to je jedan od onako šarenih bombona što se tiče operne literature. Sjećamo se kada ste ovdje, evo, netom nakon potresa došli sa svojim kolegicama i prijateljicama, Helenom Lucić-Čegoj, Ivanom Lazar i uz Marija Čopora, čini mi se, snimili nekoliko arija za internetske društvene mreže da bi se to odastalo diljem svijeta. Pa moram priznati, taj posjet tada dvorani bio je vrlo, vrlo nekako potresan, jer je dvorana bila toliko oštećena i tako nekako sam se osjećala baš ono, ne bih rekla ono tužno, ali evo, jako puno emocija zapravo. Da, bilo je teško pjevati, jer zapravo emocije najviše utječu na glas i čovjek ako nije onako u pozitivnoj formi, u pozitivnim emocijama, teško može uopće proizvesti jedan ton. Nego, Monika, evo, pridružite nam se ovdje. Čestitamo na sjajnoj izvedbi vokalize. Je li to vaša omiljena skladba? Volite li to pjevati? Pjevati na violončelu, da. Rado bi htjela moći pjevati, ali da, to je jedna kompozicija koja me evo prati kroz već dosta godina i svirala sam ju sa raznim pijanistima, ali
danas mi je bila posebna čast svirati sa Caroline. Kako je svirati evo, u kratkom roku sa nekim koga ne poznajete, Caroline Hafner, tek ste upoznali jučer, čini mi se? Pa u našoj profesiji je to dosta normalno i uobičajeno da stalno srećemo nove ljude i mislim da je to jako lijepo jer svaka osoba, svako od njih dolazi sa svojom pričom nekom, sa svojim iskustvom, svojim znanjem, svojom idejom i vizijom o toj kompoziciji o kojoj ćemo svirati i onda je to zanimljivo naći u tako kratkom roku neku zajedničku ideju i zajednički jezik. Da. Obje ste poznavale autora obrade Mstislava Rostropovića, jeste li možda ga spominjali pri pripremi ovoga dijela? Pa spominjali smo puno osoba koje poznajemo zajednički. Imate zajedničke prijatelje, prijatelje, da. Kao taj klasični glazbeni svijet nije toliko velik. Pa nije toliko velik i evo ja sam rano počela sa koncertiranjem pa imala sam tu privilegiju upoznat te najveće i iz te generacije kao Mstislav Rostropović, tako da dosta ih poznajemo zajedničkih. Da. Evo obje da nam kažete na kraju kako je bilo svirati i pjevati večeras na oproštaju od Hrvatskog glazbenog zavoda kako ga poznajemo i uz ovaj klavir koji je zazvučao jednom novom snagom. Valentina? Pa dakle, ovo je dvorana, odnosno mjesto gdje sam ja studirala, gdje sam napravila svoje prve pjevačke početke, audicije, koncerte. Veže me nekako posebne uspomene, a moram priznati večeras, dakle, bila mi je posebna čast i zadovoljstvo, dakle, nastupiti uz čarobnicu Martinu Filjak. Meni je... Monika. Ja neizmjerno cijenim Martinu kao osobu i pijenisticu i jako mi je drago da me pozvala da budem ovdje večeras. I za mene isto ova dvorana, to je ovaj glazbeni hram, ovdje smo odrasli. Tu sam, sjećam se svojih najvažnijih koncerata. A jedan od najvažnijih koncerata na početku vaše karijere bio je onaj sa zagrebačkim solistima koje ćemo čuti u nastavku. Hvala vam na razgovoru. Hvala. Thank you.
Pintarikijana je Papandopulova skladba na teme slabije poznatog hrvatskog skladatelja Franjevca i Lirca prve polovine 19. stoljeća, Fortunata Pintarića, čiji se rukopisi čuvaju ovdje u knjižnici Hrvatskog glazbenog zavoda. On je izvorno svoj Dudaš napisao za klavir. Kako se nekoć Fortunat Pintarić zalagao za ilirske ideje, tako se naša jedina gošća iz inozemstva večeras nosi onom idejom da je moć glazbe tolika da može činiti ovaj svijet ljepšim. S nama je Karolin Hafner. Good evening. Good evening. Dobro večer. Hello. Welcome večer. To Zagreb. Welcome dobro došli to u Zagreb, dobro došli u Hrvatski glazbeni zavod. Ovo nije prvi put da ste u Zagrebu, tako je drugi put sam ovdje. A kad ste bili prvi puta i kako se sjećate Zagreba? Mislim da je to bilo 86. godine, tada sam nastupila u Lisinskom i sjećam se sjajne akustike u toj dvorani i o tome govorim diljem svijeta kolegama glazbenicima. A sjećam se i gostoljubivosti hrvatskog naroda. Doista ste radostan, vesao, topao narod i baš me za Hrvatsku vežu lijepa sjećanja. Bilo mi je drago vratiti se. A kakav vam je osjećaj danas ovdje? Prvi put ste nastupili u Hrvatskom glazbenom zavodu. Prekrasan, prekrasan prostor, prekrasna dvorana i osjeća se povijest glazbe koja se dugo ovdje svirala. Možete li usporediti ovaj prostor sa drugim dvoranama u kojima ste nastupili? Podsjeća me na stare dvorane koje se mogu naći diljem svijeta, posebice u Beču, koji je veliki glazbeni grad. Došli ste isto tako slaviti sjećanje na prijatelja, gospodina Charlesa C. Taylora, koji je nedavno preminuo. Po čemu ga se sjećate? Pa došla sam ovdje na poziv kolega i htjela sam doista odati počast tom nježnom čovjeku, pjesniku. Nije često da susrećete nekog velika srca poput Charlesa. Strašno mi nedostaje. Jako sam sretna što sam imala priliku svirati u njegovo ime večeras. A kako je biti princeza u današnje vrijeme? Danas više nema kraljevskih obitelji kakve su postojale nekoć, iako formalno oni i dalje djeluju i postoje. U Francuskoj to više nije onako kako je nekoć bilo. Nema nade da više zasjednemo na svoj tron, mogu reći. I nekoć je bilo bitno biti član kraljevske obitelji, jer ste mijenjali svijet. Joe Hafner, princes Mura, hvala vam na ovom intervju i hvala što ste došli u Zagreb. I meni je bilo zadovoljstvo razgovarati sa našom princezom, slušati njezine izvedbe. Za sam kraj, poštovani gledatelji, nešto zaista sasvim posebno. Spektakularan finale učinit će završni stavak Beethovenovog trećeg koncerta s Martino Filjak i zagrebačkim solistima.
Poštovani gledatelji, dragi gosti, ovo je kraj povijesnog oproštajnog koncerta iz Hrvatskog glazbenog zavoda kakav smo poznavali. A on će nam nakon ove obnove zasjesti još sjajniji, još ljepši, s još boljom akustikom, sa novom koncertnom dvoranom na 4. katu, a i, ne daj Bože, u slučaju novog potresa bolje će odoljevati. Tako je. Kako bi to bilo moguće, naravno potrebne su donacije plemenitih ljudi koji su prepoznali i prepoznavat će vrijednost ovakve institucije za naš grad i za našu zemlju. Kako smo naučili u pandemiji, ne možemo živjeti samo od zraka, hrane i pića. Potrebna nam je i umjetnost. Čestitamo i zahvaljujemo Martini Filjak i njezinim prijateljima, zagrebačkim solistima Moniki Leskovar i Valentini Fjačko-Kobić i Karolin Hafner. Hvala svima na prekrasnim zaista izvedbama i na kraju možemo samo reći neka živi sjećanje na Charlesa C. Taylora. A nemojmo zaboraviti ni Hrvatski glazbeni zavod u onim godinama kada ova zgrada ne bude otvorena. On će živjeti u drugim prostorima grada. Hvala na pozornosti i doviđenja. Doviđenja.